Kadra. Koji je ostavljen u Zaprešiću, danas stoje u redu bračni parovi puni ljubavi koji bi ga željeli posvojiti. Hvala njegovoj majci što je imala dovoljno hrabrosti da ga nosi 9 mjeseci i rodi. A kako bismo osigurali odgovarajući skrb za bebe poput Ivana, zatražili smo od Sabora, Vlade i nadležnih ministara da se u hitnu proceduru stavi zakon koji će omogućiti anonimni porod majci koja ne može ili ne želi zadržati dijete, te da se u bolnicama i drugim prikladnim institucijama osiguraju takozvana gnjezda za bebe. Kako bi se majka mogla poroditi bez da daje podatke o sebi ili ocu djeteta u sigurnim uvjetima, a dijete zbrinulo odmah nakon poroda? Ovaj zakon u Austriji postoji duže od 2 desetljeća. U prosjeku 35 žena godišnje koristi pravo na anonimni porod. Zaštitimo na takav način u Hrvatskoj i majke i djecu.